Kad je vani ljetno vrijeme, kad je jako vruće, ma kome se da paliti pečnicu, a jede vam se nešto slatko, možda čak i neka torta. E, u tom slučaju je cheesecake bez pečenja idealno rješenje. A danas ću vam pokazati kako napraviti nešto kao cheesecake. U stvari radimo laganu tortu sa sirom i čokoladom. U ovom ćemo receptu napraviti jednu podlogu bez pečenja od keksa. Zatim ćemo lijepo smučkati kremicu koja će biti u čak dvije boje. Sve to skupa raskladiti i u taj tren dobiti prefini ljetni desert. Bok svima, ja sam Sandra Gašpureć i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo prvo napraviti podlogu za našu laganu tortu od sira i čokolade. Trebaju nam suhi keksi, to mogu biti petit keksi, plazma keksi, nekakvi čajni keksići. Ja imam petit kekse koje nisam samljila jer ne želim da mi ta podloga bude baš onako ono nabijena od jako mljevenih keksa, nego sam ih samo stavila u vrećicu za zamrzavanje i onda preko te vrećice prešla onim običnim valjkom za razvaljavanje tijesta. Možete također recimo preko te vrećice izudarati batom za meso, čisto da se ti keksi onako usitne, da ne budu prepremljeveni, a opet da su dovoljno sitni. U podlogu od keksa dodamo i kakao. I sad sve skupa lijepo izmiješamo. Vidjeli ste da sam dodala i otopljeni maslac. Znači moramo sve skupa spojiti kako bi ovu podlogu mogli staviti na dno naše torte. Točan popis svih sastojaka navesti ću vam dolje u opisu ovog videa, znači svakako si lijepo dolje pogledajte, mala vam je ova crtica sa strane, a svakako u tom opisu videa dolje imate i link na malo duži recept objavljen na mojoj stranici. Uglavnom, ova podloga u startu biti će dosta onako rasipna, ali to tako i mora biti. Ovako dobro izmiješane kekse sa kakaom i sa maslacem. Sada lijepo pretresemo na podlogu na kojoj će nam ta torta istajati. Naravno, unutar obruča za tortu. Ova torta je nekako najidealnija što se tiče količine ovih sastojaka. Promjer je 22 cm ovog ovdje obruča za tortu koju ja imam, što znači da ako imate 24 cm ili 26 ili 28 promjer, to znači da će vam torta biti samo tanja, okus će biti ok, ali čisto da znate, ovaj moj je 22 cm. Znači kada smo istresli te kekse, sada ih samo uz pomoć jedne žlice ili možete sa dnom čaše dobro sve skupa natiskati kako bismo dobili onako finu jednu kompaktnu podlogu. Podloga je spremna, odložit ćemo je sada na stranu dok radimo kremicu. Za kremu nam treba 500 ml slatkog vrhnja, to može biti vino mliječno vrhnje za šlag ili nekakav biljni pripravak. Znači sami odlučite, uglavnom bitno je da ga ima 500 ml i za početak vrhnje za šlag istučimo u čvrsti šlag. Predviđenoj količini krem sira dodamo šećer, vanilin šećer. I sad za početak to izradimo mikserom. I sada ovoj smjesi dodamo ulupano vrhnje za šlag. Možemo dodati u 2-3 navrata jednostavno da se sve skupa lakše spoji i nastavimo miksati. Sada je vrijeme da ovoj smjesi od sira i od šlaga dodamo želatinu. Želatina je otopljena i pripremila sam je po uputi na vrećici. Koristim želatinu u prahu i sve skupa sada dobro izmiksamo. Sada ćemo ovu smjesu koju smo dobili, koja je u ovom trenutku još uvijek prilično rijetka, podijeliti na dva jednaka dijela, znači pripremite si još jednu praznu posudu i jednostavno odlijte polovicu. I sad, u jedan dio dodajemo otopljenu bijelu čokoladu i spojimo sve mikserom. A u drugi dio dodamo tamnu čokoladu, isto također prethodno otopljenu. I opet spojimo mikserom. I
I sada je vrijeme da složimo ovu našu finu torticu, znači kreme su spremne, podloga je spremna. I sada samo na izvijence slažemo malo smeđe, malo bijele kremice. Otprilike ovako. Na dvije, tri hrpice stavimo ove smeđkaste kremice, ovako. Pa onda malo stavimo ove bijele. Tako. Upravo nemojte se uopće brinuti što ovo ovako izgleda malo šučmuž bi ja rekla, to tako mora biti, jer u konačnici ćemo dobiti onako jednu finu šarenu formu torte, vidjet ćete i sami na kraju kako će to jako, jako lijepo ispasti. Znači samo lagano na izmjence dodajemo. I ostalo nam je malo smeđe za kraj. I sada ćemo uz pomoć jedne manje žlice napraviti ovako fini mramorni efekt. Slobodno prođite skroz do dolje, ali pazite da ne zagrebete podlogu kako nam se ona ne bi onako raspala. Znači laganim pokretima, onako skoro do polovice, procijenite i sami, znači bitno je da nam ova gornja ovako površina bude u ravnini. A evo ga, upravo predivno izgleda. To je to. I mi smo sa svim poslom, dragi moji, gotovi. To je to. Torta je gotova. Ne možemo je jesti, zato što se ona sada mora jako dobro razhladiti. Vidjeli ste i sami, evo da smo ovo radili, prilično su ovo sada tekuće kreme bile, ali stavili smo dosta želatine unutra, a želatini moramo dati vremena da ona odradi, da lijepo stisne ovu kremu. Znači najmanje 2 sata mora biti u hladnjaku, a idealno bi u stvari bilo preko noći. Znači napravite pod večer, stavite u hladnjak i sljedeći dan vaša torta je spremna za posluživanje. Ako želite, možete od gore staviti još malo šlaga, nakon što se skine obruč, a i ne morate, možete poslužiti samo ovako jer jako lijepo i efektno izgleda. Znači, moguće su određene modifikacije sa ovom tortom. Prije svega, možete koristiti mliječno vrhnje za šlag, u tom slučaju bilo bi jako dobro da stavite i krem fix dok radite šlag kako bi struktura bila čvršća i u tom slučaju malo više šećera zato što mliječno vrhnje za šlag, znači ono pravo, uopće nije zašećereno. Ako koristite neki biljni pripravak, onda on već je zašećeren i onda vam tu dodatni šećer neće biti potreban. Druga stvar, vidjeli ste da sam stavila bijelu čokoladu, tamnu čokoladu. Koju vrstu čokolade ćete staviti ovisi o vama. Recimo bez bijele čokolade bi tu čak i moglo, ali puno ljepši okus da cijeloj ovoj torti. Podloga od keksa, rekla sam vam, to mogu biti petit keksi, plazma keksi, neki drugi čajni keksi koje imate pri ruci i sve će ispasti savršeno kako treba. Sve druge detalje o ovoj torti pisane još jedan put, imate link dolje u opisu videa, pa lijepo to potražite, pročitajte prije nego što idete raditi ovu tortu. Vidjeli ste da je doista jednostavno, probajte napraviti što prije i naravno pišite mi u opisu videa kako vam je ispala. Bog svima, vidimo se!